Dobar dan poštovani slušatelji, slušate radijsku emisiju Susreti portreti na radiju MM. Moje ime je Ana Brčić-Bauer, a sa mnom je u studiju gost Marko Filipović, autor romana Melankoli. Melankoli je jedna osoba, ženska koju ja dozivam kako bi se povjerio i koja me prati, koja je jedno moje psihičko stanje. Pisan je u prvom licu, je li potpuno autobiografski? Da, potpuno je autobiografski. Znači, skroz ste sebe razgolitili u njemu. Da. Još prije par dana bio sam pod halucinacijama i paranojom. Sada se grčevito borim za komadić svijesti. Ovo mi se dogodilo drugi put. Ja se njoj povjeravam, pričam mi šta mi je problem danas napraviti i sam, mislim, to je kao da sam sa sobom pričaš, ne? Da li mi je teško otići u dućan po suncu ili da li ću moći danas bez tablete i tako. Postojalo je samo rano jutro popločeno bijelim keramičkim pločicama, koje su bile tako uporno bijele da su uništavale pojavu svake boje. Više nisam bio siguran da li je sunce žute boje, onako žuti kako sam bio želio. Ipak imao sam zapaljenu cigaretu koju sam ugasio na bijelu pločicu, u svoj njenoj bijelini. Bijeljoj od bijele tablete koja je bila bijela planeta što se vrtila u mom želucu. Recimo kad vrijeme je jako tmurno ili jako sunčano, da počnem padati u neko polusvjesno stanje i da se počnem gubiti ili da počnem pričati neke gluposti. I onda automatski si drnem tabletu i to me smiri i vratim se u normalno stanje. Melankolija je bila moja umjetnička inspiracija i sve je dolazilo iz nje. Ona se pojavljuje u mojim teškim stanjima. Nakon što se ja, recimo, naviknem na novi dan s bolešću, pa si popijem kavu i onda se to pojavi, ta čežnja, ta želja. I onda ja zamišljam, ja sam to nazvao melankolija, ja sam ja otužan u principu, ali to stanje mi je prihvatljivije nego u stanjima u kojima sam znao biti. Bio sam napet cijelo jutro, na rubu drhteja i na granici praznine. Prišla je melankolija. Ona mi je vratila vjeru u sebe u najkritičnijem trenutku. Dala mi je uvid da razlikujem osnovne stvari, povukla me iz ponora. Ljubav je bila skrivena u svakom dijeliću mene, milovala me i ja sam se širio kroz prostor. Kad smo ušli, rekao sam joj da se svuče pa ćemo ležati goli na krevetu, da bih mogao dugo željeti. Nakon boce pocuganog vina zamolio sam da me pusti da spavam s glavom među njenim nogama. Kad ti ja pokažem, kad te pozorim, ideš ovdje i dođeš ovdje. Jel to fiksiraš isti kada mijenjaš, a? Isti. Ti tak si spontan kamerom, ti si trebao na akademiju pisati. A možda si probije sad? Išao si na glumu? Išao sam na glumu, ali nisam bio primio. A što je bilo 6 ih je primalo, ili 8 ih je primalo. Kaj voliš? Ne znam, prije sam volio igrat nogomet, košarku. Gledam filmove doma i malo pokušao sam nešto pisat, pa sam odustao opet, pa ne znam, tražim nešto, možda još napišem nešto, ovo je bilo davno, kad sam 94. kad sam završio ovo. Tako i vodim raditi na građevinu, ono i to je još na crno, ono, tražim si opet posao neki. Za 2 godine mogu zapaliti u Njemačku opet.
onda se mogu prijaviti kod frenda, friend mi ima firmu isto. Ne? Mogu se prijaviti, radio, ne radio kod njega za 3 godine. Tak, stvarno sam živio čudno, onda kad sam vidio da ne mogu ništa napraviti, onda sam se išao zajebavati. Od 90. godina, kad sam vidio da nemam ni posla, ni ništa, onda sam radio na crno i sam se zajebavao okolo. Bio sam do 5 ujutro vani svaki dan i zajebavao se. Bilo lud lopće po 90. a vjerojatno i tu, ne. Bojim se izlaska iz bolnice. Izgubio sam osjećaj ljubavi i pripadanja. No neću misliti na to. Ostati ću dosljedno ovdje do zadnjeg trenutka moranja. Dijeliti ću ujutro s luđacima kavu i cigarete, što nam je ovdje prijeko potrebno, da izdržimo dan. Zaboravio sam se izražavati. Ne znam ponekad i nisam siguran da li pred psihijatrom opisujem točno svoje stanje. Stanje koje mi je jedino odmah prepoznatljivo naziva se melankolijom. I tako navečer legneš ili popodne legneš, šta razmišljaš? Zamišljam si lijepe stvari. Koje? Pa o tome kako ću popričati s nekim nešto i popiti kavu s nekim i prošetati se i tako. Sitne, male životne radosti. Falilo ti pričati s nekim u bolnici? Pa da, bilo je teško komunicirati s bolesnim ljudima u principu. I ne možemo mi sami među sobom puno pomoći, ne. Stajao sam kao glavni glumac u filmu o socijalnoj i duševnoj bijedi današnjeg društva. Gomila brodolomaca dobivala je svoj komad kruha o socijalnom dušobrižničke ustanove. Realan prizor. Vidio sam realno svoj položaj. Sjeo sam i pridružio se ostalima prema kojima sam sad osjećao bratstvo. Dotice sa sviješću nisu završavali radosnim trenucima. Postoje samo ponos i želja da se sve brže i brže odvija i da kraj nastupi što prije. Nisam ni sa kim išao dijeliti svoje poglede, jer mi je bilo smiješno pričati što se sve može dogoditi čovjeku koji zaviruje svoju dušu i od nje traži odgovor koji mora postati posljednji. Bio sam toliko iscrpljen da sam u spijenju tableta vidio spas koji će me čuvati ovu večer od prevelikog uzbuđenja koje bi izazvalo preveliki strah ili tupi zaborav. Ja se s tabletama to kontroliram, jer ako ne popijem tablete, padam to neko polusvjesno stanje i nekud odem ili počnem buncat. Neke gluposti ili malo i onda to ako se dogodi koja reakcija nije baš ni za vidjeti lepo, ne. Ono tableta ujutro i to je to. I to je riješeno? To je riješeno. Kakve su te reakcije? Je li to samo verbalno ili verbalno, počnem nešto ili počnem pričati sam sa sobom. Počnem pričati sam sa sobom ili lamatati s rukama bez veze, neka i uživim se, onda skužim da sam pobjegao. A ti sam skužiš to? Osjetiš da se gubiš, skužim, da i to onda toliko sam svjestan da... Imaš taj neki feeling? Da, skužim da ne mogu da sam izgubio kontrolu. Znači možeš se kontrolirati na neki način? Da sam u principu blagi slučaj kakvih ima, ne. Odem popijem nekad 2 tableta ako treba i malo se odmorim i idem dalje, ne. Potajno sam se divio svojim zamislima koje je stvarala mašta. Mašta koja je bila osporavana od mojih dušobrižnika i bila okarakterizirana kao uzrok moje bolesti. Mislio sam na poglavlje iz psihopatologije u kojoj sam označen kao vječni bolesnik i gdje su sva moja normalna stanja opisiva kao patološka. Ne dirajte moje slike. Iza mene bila je stara zgrada u kojoj su bili prostori za rekreaciju. Njezini zidovi su pričali o svojoj starosti i o prošlim vremenima, kada su kroz nju prolazili drugi naraštaji, kada je bila druga vlast i drugi liječnici. Oko zgrade je bio korov u kojeg se pišalo. Pišalo se i po staroj oguljenoj fasadi. Omalovažavala se stara zgrada i na nju više nitko nije obraćao nikakvu pažnju.
Imala je trule prozore iza kojih je mogao providjeti kakav duh ili sjede ćelava glava. Smeće svuda oko mene, smeće koje ponekad gazim i u njega se petljam, smeće u sjećanju koje me ruši u smeće. Pio sam mlijeko iz šalice i jeo kruh sa paštetom, što me podsjećalo na skoro cijeli moj život. Žvakao sam svoj svakidašnji zalogaj koji je bio kontrast moje nesvakidašnjoj odsutnosti. Moje plavo dijelo bilo isto kao i kod drugih, samo su moje ruke koje vire iz rukava bile sitne u odnosu na moju konstituciju. Volim, ja. Sve ili? Imao sam 2 puta trvanje želuca s čokoladu. Koliko sam je puno pojeo. Šta si imao? 2 puta trvanje želuca. Nažderao sam se čokoladi i dobio sam otrovanje želuca. Koliko si čokolade pojeo? Pa sam 7 čokolada bio, imao sam 7 godina. 7 čokolada sam zmaznuo, onda sam dobio otrovanje želuca. I probao je. Se sjećaš koje su to čokolade bile? Milke, evo, dobro. Kad sam iz Njemačke rodbina donosila to, ja sam to skupljao i slagao sam. I onda sam, kako sam jednom večer sam gledao, u te čokolade pojeo 7 komada. Sve ono odjednom? Da, to je otvoreni želuca, to je onda... Nema kontrole, samo vam izlazi i na usta i na strašni dio. I samo se dižete i živite na ruskom čaju i dvopeku. I dobivate injekcije. I nije ti se ogadila čokolada? Pa sam opet jeo, kad sam se pojel. Uzmiješ malo sad, ne biti zlo od ove čokolade. Cijela soba se našla u zamračenju i samo je postojala jedna mala točkica svjetla i to je u jednom trenutku bio kljun ptice koja mi je lepršala iznad glave. I u snažnom lepetanju krilima izgubila jedno pero, koje mi je palo na lice. Na rubu uma vidio sam bljesak. Nešto je proparalo u zrak i čuo sam jak tutanj. Stresao sam se snažno par puta i onda je svijet obavila golema tišina u kojoj sam se kretao. Melankolija je bila tu kraj mene kao i onda kad mi se svijest počela cijepati. Bili smo opčinjeni tišinom koja je oduvijek bila prisutna, nedokućena iza zida kojeg se nije dalo preskočiti. Tiha kao sjena, sjećala me na komade papira koje sam sada već davno znao ispisivati. Vidio sam sada u njoj čitavo bogatstvo, ne nisam pretjerivao, srasla je uz mene. Melankolija je bila moja umjetnička inspiracija i sve je dolazilo iz nje. A kad si osjetio da smo te primili u društvo? Se počeli pričati samo. Rekao si da se osjećao kao naš suradnik u ulozi glumca. Jesi se osjećao kao pisac? Ne, ja sam baš se izbrio film da sam glumac. Tako sam živio, ono. Hotel, snimanje, kafić. Na zadnjem sjedalo auto. Da, i to je u principu jako dobra terapija, ne. Kad se tako izbriješ film, dobar i živiš. Znači ti fali to sad? Pa hoće, nekih tjedan dana. Počeo sam učiti novo poglavlje o životu, koji teče paralelno uz bolesti i u kojima ima mjesta za smijeh.